Lijepi pozdrav, evo kako sam najavio, na ovom mjestu Vlada Republike Hrvatske je osigurala sredstva za izgradnju novog vrtića. Vrtić će biti u sklopu općine Vrhovine i grada Otočica. Eto, imat ćemo znači još jedan vrtić. A ovdje sada imamo isto vidjeti priliku kako cisterna upumpava ostatke mazuta od kotlovnice. Kemis Termoklin je dobio taj posao. I šta sad? Ovdje, koliko mogu vidjeti, prolilo se toga po zemlji. Ja vidimo mi kakva je to čorba. O. Moram malo zoomirat. Pogledajte. Mazut je dosta gust. Da vidimo. Idu cijevi. Idu cijevi, idu vrećice. O, to je to. Znači, to je tu bilo. Svašta.